Evo zašto zahtjev za što skorije raspisivanje parlamentarnih izbora i zašto sutra prosvjed. Zato što pravo na državu pripada svima nama, a ne samo jednoj političkoj partiji i kriminalnom podzemlju. Neposredan povod je izbor Ivana Turudića za glavnog državnog odvjetnika. Naime, glavni državni odvjetnik je po svojim ovlastima, po svojoj funkciji najvažnija osoba za zaštitu pravnog poretka, važniji čak i od sudaca, jer suci ne mogu suditi u predmetima koji niti ne postoje, jer nisu niti pokrenuti. A sada HDZ tu ulogu, tu moć daje u ruke čovjeka koji je izravno povezan sa krim miljeom, koji je intiman sa bjeguncima iz hrvatskog pravosuđa i sa bivšim političkim moćnicima. Takva država je kriminalna država i zato nismo ginuli kada smo ju stvarali. Ovo je prosvjed kojeg su organizirale neke političke stranke, ali ovo je prosvjed koji pripada svima nama. Pozivam građane da se odazovu u što većem broju. Ovo je uvod u sljedeće parlamentarne izbore. Hvala.